jasno da smo mi prije svega juče, još kad smo došli s puta i danas, razmišljali o rekuperaciji, o regeneraciji. Iako u glavama misao na sljedeću utakmicu prvenstveno koja za nas uvijek nezgodno gostovanje u Vinkovcima, Cibalija pokazala svoju kvalitetu u nekoliko ovosezonskih utakmica. Vjerojatno još promjena vremena iziskuje razmišljanje malo o terenu, a prije svega o igračima koji ne nose neke posljedice iz Atene što se tiče ozljede. Tu su prije svega Vešović, Eles, vraća se vjerojatno Mišić, Heber još nije tako daleko iako trenira sa ekipom. I to je onda evo sve. Još put sada, sljedećih 5 sati u autobusu, naporno, ali ja sam već to nekoliko puta rekao da to je i u jednu ruku privilegij onih koji su bili najbolji. Ta želja naglašena njihova na treningu, ja sam im rekao, jednom će se pretočiti. Pretočit se u to da će biti spremni za otići dalje, ako je to njihov cilj, a većina je, budimo pušteni, i pretočit će se u to da će Rijeka opet izgledati moćno i goropadno. Krize su sastavni dio života, a za mene je kvaliteta ljudi ako to priznaju, ako ne okreću glavu od toga i ako naprave sve, svaki pojedinac i kao onda grupa, kao u ovom momentu kao ekipa i kao klub, da iz toga izađeš. Sigurno nam je činjenica skupljati bodove, ali da će sada samo neko leći pred nas i kako smo razmišljali o Livaji, o Lazarosu, o svim tim imenima vodeće ekipe grčkog prvenstva, tako sada Štrkal, Pervan, Zgrablić, to je u mojoj glavi, na primjer, to mora biti u njihovoj glavi. A isto će biti duel žestok kao što je bio u Ateni, tako će biti u Vinkovcima. U uvjetima koji jesu, koji će biti za njih i za nas isti. Sigurno da će biti teško gostovanje kao što je bilo sad u Europi, u Ateni, tako da trebamo dati sve od sebe da odigramo što bolje i da napravimo što bolji rezultat. Dečki su u Ateni odigrali odlično prvo poluvrijeme i to nam treba biti put kako bi trebali igrati i dalje. Imamo kvalitetu, imamo i moć ponavljanja i možemo sigurno da smo spremni da možemo trčati, tako da mislim da nije dovoljno 45 minuta, ali mislim da možemo svih 90 odigrati tako kvalitetnu utakmicu. Pa ne trebamo mi više nikako. Mislim, mi najveće upozorenje trebamo sami do sebe imati. Ja sam rekao, Liga je pokazala i dokazala da se svaki može svakog pobijediti. Prilagoditi na uvjete i prije svega ta obavezna igra. Ne, ako to ne ide, onda nisi za taj posao i onda se treba mijenjati i to je gotovo. Ali stvarno mene, evo, kao treneru, postavio sam se već neke uputnike, tolika serija, pa ne. Meni je dosta jasno već razlika zašto kvalitetno i rezultatski i efikasno. Mi prije nismo mogli u Europi izaći 16 metara, nismo, ne znam, blizu gola došli. Sada dajemo te golove. Način igranja. Meni je filter. Meni je minutaža, meni je rotacija svaki trening. Mi smo, ne znam, u dvije utakmice sada, pa 4 iz Gorice do sljedeće utakmice rotirali, sada 3. Gledajte druge, ne rotiraju oni puno više. To se danas više, to je samo neka teorija koja za mene bar ne pije vodu. Ali dokazivanje, pa šta ću sada, ja ući u slučajnice, nema reći, od sada dalje, ko neće, taj će to. Svaka sekunda, svaka minuta i razgovora i na terenu i izvan terena. Gleda se sve skupa jer ja mislim da danas nogomet zahtijeva baš cijelog čovjeka. I po karakteru, po kvaliteti, i po odazivu, po fizičkoj spremi, po psihičkoj spremi, sve to skupa. U ime slučionice, da ne zaboravim, Mavrija se dobio prinovu. On je ostao u Grči. On će se priključiti ekipi danas i je li tako, Miško? Sve dobro, cijeloj familiji, Mavrijasu i djetetu.